Gospođe i gospodo, tema ovoga izlaganja je paneuropsko shvaćanje europskog identiteta. U paneuropskom pokretu vrlo je jasno formulirano shvaćanje europskog identiteta. On je pokrenut nakon Prvog svjetskog rata. Prvi svjetski rat bio je vrlo dramatičan događaj, velika kriza, o kojoj su se izrazili mnogi istaknuti mislioci i pisci. Jedno od mišljenja izraženih u tim godinama bilo je mišljenje Oswalda Spenglera. Između 1918. i 1922. on je objavio dijelo Untergang des Westens i u tome dijelu obrazložio je po čem smatra da je zapadnoj kulturi i civilizaciji došao kraj, da je izgubila svoju vitalnost, onako kao što sva bića imaju mladost, zrelost, starost i na kraju su osuđena na umiranje. Tako je on zamišljao da i velike kulture i civilizacije imaju svoje životna doba i da je sada zapadna na zalasku. Istovremeno jedan drugi mislilac, Albert Schweitzer, također osjetio da je došlo vrijeme velike krize. Objavio je 1923. svoje dijelo Kultur filozofiji u dva sveska. Prvi, Verfall und Wiederaufbau der Kultur, propast i ponovna izgradnja kulture, i drugi, Kultur und Ethik, govore o tome da je korijen krize u tome što se izgubio nazor na svijet koji bi dao poticaja životu i razvoju kulture. Nazor, nakon pregleda mnogih nazora, sam je predložio da ono što može pobuditi novu kulturu jest osjećaj poštovanja prema životu uopće, strahopoštovanja prema životu, Ehrfurcht vor dem Leben. To je nešto što može, po njegovom mišljenju, obnoviti naš ispravni, obuhvatni, etički odnos prema svijetu, prema ljudima, prema svim bićima u svijetu. Moglo bi se reći da je taj veliki protestantski filozof i teolog doista pionir razmišljanja o kulturi života. Treći autor koji je prepoznao krizu koja je nastala nakon Prvog svjetskog rata, ali se u širokom doduše okviru i kontekstu usredotočio na probleme političkoga, gospodarskoga, socijalnoga stanja i prilika u svijetu svojega vremena, bio je Richard von Kuddenhofen-Kalergi. On je 1023. objavio svoje programatsko dijelo Paneuropa i u tom dijelu je napravio dijagnozu po kojoj Europa treba biti svjesna da je u Prvi svjetski rat, koji su izazvali upravo sukobi unutar našega kontinenta, ušla kao kontinent velikih pa i svjetskih sila, a da je iz njega izašla kao kontinent bez ijedne svjetske sile. I nove sile koje su se pojavile bile su Sjedinjene Američke Države, novostvoreni Sovjetski Savez i na Dalekom Istoku u tom trenu u prvom redu Japan. S druge strane, predvidio je da sukobi i napetosti koje je Prvi svjetski rat ostavio za sobom, a i mirovni ugovori kakvi su poslije njega sklopljeni, neće osigurati mir ukoliko se Europa ne ujedini
ukoliko se evropske zemlje ne ujedine u paneuropski savez. Naime, ako se ne ujedine, prorekao je da će doći do drugoga, tehnički još mnogo razornijega rata. Mnogo toga je poduzeo, paneuropski pokret je počeo donositi i prve plodove, za njega su se zainteresirali vodeći ljudi u Francuskoj, Aristide Briand, u Njemačkoj, Gustav Stresemann i drugi. Pokrenut je veliki međunarodni pokret, ali je svjetska gospodarska kriza porušila ono što se pokrenulo i nije se ostvarilo ujedinjenje Europe, naprotiv, došlo je do drugog svjetskog rata. No, otprilike kao što je Kudenhof i Kalerki predviđao. Jedna od tema kojima tek nakon drugog svjetskog rata došlo je onda do procesa ujedinjavanja Europe. Jedna od tema kojima se Kalergi bavio pored političkih, gospodarskih i socijalnih pitanja bila je i pitanje kulturnog identiteta. Ono je za njega bilo važno. U drugoj knjizi Europa je Wacht iz 1926. on je otprilike ovako opisao put kojim bi Europa trebala krenuti. To je put koji pokazuje njena povijest. Put poštovanja svakoga pojedinoga čovjeka koji ima korijen u grčkoj filozofiji, u rimskom pravu i u kršćanskoj religiji. I onda to još aktualizira riječima i u životnom stilu pravoga džentlmena i u tumačenju ljudskih prava. Tu se dakle kao temelji europske kulture navode grčka filozofija, rimsko pravo i kršćanska religija. Zašto je to važno? To su zajednički elementi kulture svih europskih zemalja i naroda. Stari Grci utemeljili su filozofiju i iz nje razvili i mnoge druge znanosti. Mi smo od njih naravno naslijedili filozofiju, u određenim razdobljima pretezala je platonistička filozofija na zapadu, od 13. stoljeća aristotelovska, u 16. se ponovno javlja platonistička, a onda i niz drugih smjerova u filozofiji novoga vijeka, ali nikada nije izgubljena veza sa temeljima i temeljnim pojmovima i pitanjima iz grčke filozofije. Međutim, Grci su razvili i niz drugih znanosti, među njima prirodne znanosti, astronomiju, zoologiju i botaniku, koje su stali razvijati Aristotel i Teokrast. U astronomiji ima čitav niz velikih imena od Pitagore nadalje. Jedan grčki astronom iz 3. stoljeća prije Krista, Aritaksasama, prvi je postavio heliocentrični model sunčeva sustava. On je kasnije napušten, pa je u astronomiji Klaudija Ptolemaja, koja je najduže utjecala na europsku kasniju astronomiju, ponovno opisan geocentrički sustav, ali sa vrlo točnim kalkulacijama o kretanju planeta i sunčevu sustavu. Grci su razvili geometriju i aritmetiku, imali su velike matematičare. Razvili su i humanističke znanosti, povijest. Tu tam se javljaju Herodot, Tukidid, Polibid, Diodor Sicilski. Razvili su i stvorili su i gramatiku. Najstarija sačuvana je ona od Dionisija Tračanina. On je opisao fonologiju, morfologiju, kasnije je još 400. kasnije Apoloni Diskol uveo i sintaksu, i to je ono što i mi danas smatramo gramatikom. Grčka je književnost uvelike odredila kasnije književne rodove,
tu je homerska epika, tu je ajonska i dorska lirika, tu su atička tragedija i komedija i one su bitno utjecale na svu kasniju evropsku književnost. Rimljani su se naravno priključili grčkoj tradiciji i u prirodnim znanostima i u povijesti i u gramatici. Rimska se komedija, Plaut i Terenti, nadovezuju na atičku mlađu komediju, na Menandra, Vergilijeva epika, naravno na homersku epiku, lirika Horatija, Ovidija, Vergilija na grčku liriku i uključujući helenističku. Rimska se retorika naravno nadovezuje na grčku, ali najznatnije nasljeđe iz rimskoga doba, iz rimske civilizacije u Europi je vjerojatno rimsko pravo. Ono se i danas mora studirati na studijima prava, jer služi kao temelj svim kasnijim sustavima nacionalnih prava u Europi, pa tako i kodeksu Napoleonovu, koji je modernizirao velik dio pravnog sustava u Europi u prošlom stoljeću, a i danas, naravno, očito je bitan predmet na studiju prava. Evropska se kasnija filozofija i znanost nadovezuje na antičko nasljeđe. Književnost se nadovezuje na antičku Grčku. Dante je nezamisliv bez Vergilija, a i bez filozofske tradicije koja je o tome Akvinskoga, preko Averroesa seže do Aristotela. Komediografi, naš Držić ili Molière, nezamislivi su bez Plauta i Terentija, kao što su oni nezamislivi bez Menandra. Renesansni, klasicistički autori, suvremeni pisci, puni su aluzija na grčku, dijelom i rimsku antiku. Spomenimo samo Joyceova Ulixa, Marinkovićeva Kiklopa, drame Žana Žirodua ili Žana Anuja, možda i našeg Marijana Matkovića. Motivi u slikarstvu, elementi u arhitekturi puni su i tehničkih rješenja, ali i elemenata antičke umjetnosti. Sjetimo se u arhitekturi samo stupova, kapitela, dorskih, jonskih, korinskih, zabata, akrotera, rimskih lukova, kupola, ornamenata. Naši gradovi bi posve drugačije izgledali bez toga klasičnog nasljeđa. Treći element zajedničke evropskoj kulturi kršćansko je i biblijsko nasljeđe. I on je također zajednička sastavnica kulture svih evropskih, naravno i ne samo evropskih naroda. Mnogim evropskim narodima, kao na primjer Nijemcima ili Slovencima, prijevod je Biblije na njihov jezik temeljac književnog jezika. A svima su prijevodi tekstova iz lekcionara koji su se čitali na svakoj nedjeljnoj misi, bili uzor književnom jeziku. U nekim nacionalnim kulturama bili su i vlastiti klasici vrlo bitni pri utemeljenju i razvoju književnog jezika. U Italiji su to Dante, Petrarka, Boccaccio i drugi, ali i u Hrvatskoj to su Marulić, Petrarki, Isti, Gundulić i drugi. A i ti vlastiti kasniji autori bili su uvelike inspirirani kršćanskim i antičkim temama i nasljeđem. Naravno, ne treba ni govoriti koliko ima biblijskog i kršćanskog nasljeđa u likovnim umjetnostima, u slikarstvu, kiparstvu, u crkvama, ali i u svim drugim prostorima, u glazbi od katoličkih misa i do protestantskih oratorija. I ukupno možemo reći, evropska kultura i umjetnost nezamislive su bez dijela kršćanskog i biblijskog nadahnuća. Mnoga od njih predstavljaju najviše domete evropske kulture. No najveći je ovo svjetski utjecaj kršćanstva bio u oplemenjivanju odnosa u društvu i među narodima. Koliko god tu bilo posrtanja i napuštanja ideala, ipak su briga za siromahe, skrb za pojedince u nevolji, s
siroča, dudovice, siromahe i bolesnike, gradnja bolnica, ubožnica, školstvo, humanitarne ustanove. Ali i mnogi socijalni pokreti, reformski pokreti, pa čak i ateistički u novije povijesti, a međutim pokretima i seljački pokreti u Indiji i u Hrvatskoj, mirotvorstvo, zalaganje za načela prirodnog prava za sve ljude i za ljudska prava u 20. stoljeću, dobili najsnažnije izravne ili neizravne poticaje od kršćanskih vrijednosti. Naravno u drugim dijelovima svijeta i od drugih religija. I te su vrijednosti poticale pozitivne promjene u svijetu. Naravno da su te zajedničke sastavnice svih europskih nacionalnih i regionalnih kultura postojali postoji posebna nacionalna baština u književnosti, kao što su Chanson de Roland, El Cantar de Mia Cid, Nibelungenlied, Beowulf, Eda, Slovo o polku Igoreve. Postoje i velika autorska književna dijela kao Danteova božanstvena komedija, Shakespeareove drame, Cervantesov Don Quixote, Unas Gundulićev Osman, Goetheov Faust, Tolstojev Rat i mir. No i sva ta velika dijela nacionalnih baština imaju bitnih sadržaja europske baštine, a imala su i europski odjek. I postala su dio opće europske kulture i naobrazbe. Povijest Europe ima svoja razdoblja ujedinjavanja, kao što je to bilo u vrijeme helenističkih carstava, Rimske republike i carstva. Svetoga rimskoga carstva ili Napoleonova doba, a i razdoblja nacionalne i regionalne podijeljenosti, razdoblja rascjepkanosti, kao što su bila predhelenističko doba, doba seobe naroda, doba sukoba između Njemačkoga carstva i Francuskoga kraljevstva, između Španjolske i Engleske i stvaranja nacionalnih država, recimo od 15. do 20. stoljeća. Razjedinjenost Europe u europske države s jedne strane poticala te države u natjecanju u doba kolonizacije i industrijske revolucije, ali ih je napokon stajala gubitka svjetske moći i utjecaja u Prvome svjetskom ratu. Drugi je svjetski rat bio plod neuspjeha ujedinjenja nakon prvoga, a potom je počeo proces ujedinjavanja Europske unije od 1951. do danas i razdoblje mira u ujedinjenom dijelu Europe. 20. stoljeće u cijelosti bilo je razdoblje lomova, svjetskih ratova i revolucija, velikih svjetsko-političkih promjena. Neke su bile krvave i silom stvarale totalitarne poretke pod nadzorom sile. Ruska, bolševička revolucija, talijanska, fašistička, njemačka, nacistička, kineska, maoistička, pa i jugoslavenska, a sve su imale i elemente hegemonije. Druge su revolucije bile mirotvorne, indijska, gandistička, hrvatska, seljačka, europska, ujediniteljska, i stvarale su, u mjeri u kojoj su bile uspješne, demokratske poretke s elementima međunarodnog mirotvorstva i unutrašnje socijalne politike. Ove velike povijesne obrate zato što nisu bili dovoljno krvavi. Lijeve i desne ekstremne opcije obično nisu smatrale revolucijama, iako bismo mogli reći da su to bile najveća, pretežito mirotvorne i socijalne revolucije. Ali ako hoćemo, možemo reći da su to bili povijesni procesi nošeni najkonstruktivnijim političkim zamislima i metodama u 20. stoljeću. Zašto govorimo o europskom, a onda i posebnome nacionalnome, u našem slučaju hrvatskom, identitetu? Mnogi u Europskoj uniji vide samo gospodarsko ujedinjavanje Europe. Samo ono što je predlagao Jean Monnet, odnosno s druge strane ono što je u njoj tražila Velika Britanija u razdoblju svojega članstva, ono što vide u njoj Sjedinjene Američke Države. To ima svojega opravdanja. Velika Britanija, koja je svoj veliki britanski imperij postupno u 20. stoljeću pretvarala u Commonwealth, navikla se vladati svijetom vrlo različitih kultura, povezanim samo gospodarskim interesom, osobito Velike Britanije. Takav su pristup svjetskoj geopolitici naslijedile i Sjedinjene Američke Države. No, ujedinjenje Europe nije krenulo u prvome redu radi gospodarskih interesa.
iako je s njima bilo usklađeno i oni su služili kao mamac da se krene ujedinjavanje. Nego je krenulo radi očuvanja mira. Tako je to bilo i zamišljeno u paneuropskim zamislima Coudenhove Kalergija. Tako je to predložio i Robert Schuman u svojoj deklaraciji 1950. godine. I tako se je stalo ostvarivati zajedničkim nadzorom nad ključnim vojno-strateškim sirovinama, prvo ugljenom i čelikom, poslije atomskom energijom. Ujedinjavanje je počelo sa prvih šest članica zajednice za ugljen i čelik 1951. a onda se proširilo na 9, pa 12, pa 15, 25, 27, sa Hrvatskom onda 2013. i 28, a nakon izlaska Velike Britanije sada 27 članica. Proces proširenja još nije dovršen. Sve zemlje koje su se ujedinile, evropske su zemlje. Povezuje ih dakle evropski identitet o kojem smo govorili. To pokazuje i dokazuje za svako lebanja da se Europska unija ne stvara samo po gospodarskim načelima i interesima, nego i po zajedništvu u kulturnome nasljeđu, a i po zemljopisnome susjedstvu. Ona ima svoj prostor. To nije savez jedino iz koristi i nije savezništvo protiv susjeda s korisnim saveznicima onkraj susjeda, nego izgradnja mira sa susjedima u zajedništvu kulture, koje dopušta i znatnu raznolikost, ali ima jasne zajedničke sadržaje i vrijednosti. Inače bi se slobodno odlučivalo hoće li se savezu priključiti Finska ili Nigerija, Češka ili Malezija, Austrija ili Saudijska Arabija, po tome što je korisnije. I Unija ne bi bila europska, nego samo gospodarska i interesna. Oni koji prenose takve britanske ili američke ili kakve korporacijske zamisli Europskoj uniji, takvih prenositelja i u Hrvatskoj ima dosta, zastupaju posebne interese, a ne zajedničko dobro europskih zemalja, ni društva, ni Europe kao cjeline. Dosadašnja povijest Europske unije, usprkos vrludanjima i propustima, ipak očito pobija takvu interpretaciju. Naravno da se u budućnosti ono što se izgrađivalo može i razgraditi. Smjer kojim se pošlo može se i promijeniti. Što može biti jamstvo održanja i daljega razvoja procesa europskog ujedinjavanja? Ono što ga definira. A to nije ni rasa, ni nacija, ni klasa, nego kultura i zajedničke vrijednosti. I one se mogu mijenjati i razvijati. Na njima se mogu graditi više vrijednosti ako smo za to sposobni. Ali ako se umjesto toga napuštaju, zaboravljaju i zapuštaju postojeće već usvojene, onda zamisao Europe dolazi u pogibelj. A što održava te vrijednosti? Odgoj i naobrazba. Za budućnost i konkurentnost naobrazbe u europskim zemljama i ujedinjenoj Europi sigurno je presudno da se otvara novim spoznajama, znanosti, tehnologiji i tehnološkom napretku. Ali je bitno i da ne zapušta u naobrazbi i odgoju svoje grčke, rimske i kršćanske ili abrahamske temelje. Klasičnu naobrazbu, vrednote demokracije, pravnoga poretka, umske znatiželje, kao ni vrednote pogleda u ono što nas nadilazi, i ljubavi prema bližnjemu. Vrednote koje obogaćuju našu kulturu i daju smisao i puninu našemu životu. Europska kultura neće biti ugrožena ako se otvori i još zahtjevnijim vrijednostima kulture života. Ako nam se običaji istančaju i postanemo brižniji i zauzetiji, odgovorniji za društveno zakinute i siromašne. Ili za bića koja još uvijek bespoštedno iskorištavamo za svoju hranu i odjeću, ili ih bespotrebno istrijebljujemo da bismo se domogli kakve dobiti od njihovih staništa. No, europska će kultura biti ugrožena ako zaboravi na vrijednosti koje je već usvojila.
na vladavinu naroda, na dostojanstvo svake ljudske osobe, na poštovanje pravednih zakona, na toleranciju i uzajamno poštovanje među narodima, rasama, religijama i kulturama. Ako izabere promicati partikularne, marginalne i bizarne interese, pomodne trendove i provokativne parole, površnu i agresivnu zabavu i njima potiskivati one vrijedote koje je davno usvojila i o kojima ovisi sklad cijeloga društva i Europe. Ako stalnim površnim i plitkim reformama obrazovanja izgubi bit svojega identiteta, ako zaboravi na grčku hrabrost i mudrost, na rimsku ustrajenost i sustavnu ustrojenost, na kršćansko odbacivanje licemjerja i požrtvovno zalaganje za bližnje, ako zaboravi i na ljepotu umjetnosti, snagu homerskih epova, kulturnu otvorenost herodotovske povijesti, mudrost platonovske, aristotelovske filozofije, na biblijsku nadu, na evanđeosku radosnu vijest o kraljevstvu nebeskome koje smo pozvani sustvarati i ovdje na zemlji. Ako zbog površnosti, plitkosti i neobrazovanosti ne bude više sposobna uživati u velikome pjesništvu i književnosti Dantea, dramatičnosti Shakespearea, humanoj ironiji Cervantesa, dubini Goetheove poezije, ljudskosti Tolstojevih djela, ako ogluši na harmoniju i kontrapunkt u skladbama Okehema ili Vivaldija ili Baha, Beethovena ili Mahlera, ako oslijepi na ljepotu grčke skulpture, snagu Michelangela ili Meštrovića, na skladnost slikarstva van der Weydena, Giotta, dubinu Rembrandta ili doživljajnost impresionista. Sve to pripada u kanon evropske kulture i treba ostati bitnim sadržajima odgoja i naobrazbe u Europi. Ako mlađi naraštaji izgube vezu s tom velikom evropskom kulturom, Europa će postati u svojoj srži ugrožena. I postat će svejedno hoće li se širiti ili raspadati, jer ju ništa neće povezivati. Hoće li se udruživati gospodarskim savezom s Finskom ili Nigerijom, sa Češkom ili Malezijom, sa Austrijom ili Saudijskom Arabijom. Svi su ljudi na svijetu jednako vrijedni. Ali ne uživa svaki šejk u evanđeoskoj poruci, u Okehemu ili Michelangelu. Niti svaki tajkun ne uživa u grčkoj ili njemačkoj filozofiji, Danteu ili Bachu. A mladež Europe bi se morala na njima izgrađivati, snažiti, omjeravati snagu duha i poticati na život dostojan civiliziranog Europljanina. Neka ih mijenja tako da ih razvija i produbljuje, ali neka ih ne zapušta. To ne znači isključivanje drugih kultura, niti osjećaj nadmoći nad njima. To ne znači da su bitne vrijednote indijske, kineske ili drugih kultura na svijetu manje od europskih. No to znači da i do njih lakše dolazimo preko vrijednota svoje kulture, nego bez njih. Kao i to da drugi preko svojih vrijednota lakše dolaze i do naših. Zamisliv je napredak svijeta i čovječanstva, znanosti i tehnologije, moći i bogatstva i bez mnogih vrijednosti koje je stvarala ili baštinila Europa. Ali nije zamisliv napredak Europe ni razvoj Europske unije i ugroženi razvoj svake europske zemlje i naroda bez europskog identiteta, bez visokih dometa kulture i usvojenih vrijednota. A o tome je riječ. Hvala na pozornosti.